Ja nemam onaj stolicu za sebe, znači sad s tim... Ti tvoje stolice još nemaš. I včeri mi je došlo. Enda još imao sam ja. E sad, kako veše? Sad probaj je na magazin, ulaz i uzor, proba. Ne bi bilo došlo da vidimo ovu halu gdje smo... Da vidimo kako smo počeli, gdje smo počeli. Može da postignu se sinhronizovano. Ovdje radi.